Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti televizije Jadran, evo što izdvajamo. Hrvati sve češće na bolovanju, liječnici obiteljske medicine zabrinuti. Marina i podstrana općine s velikim brojem projekata. Odana počast Goranu Kliškiću, poginulom hrvatskom vitezu. Hrvati sve češće otvaraju bolovanja. Provedena je kontrola nad oko 3800 osiguranika na bolovanju, a za trećinu njih je utvrđeno da zato više nema osnove. Liječnici obiteljske medicine su pak zabrinuti, no upozoravaju da u cijelom sustavu nije odgovornost samo na njima. Da se ubrza dijagnostika, terapija pa i naručivanje na bolničko liječenje pacijenata koji su na bolovanju, daleko bi veći broj radnika bio na radnom mjestu umjesto kući. Koordinacija Hrvatske obiteljske medicine izrazila zabrinutost zbog povećane stope bolovanja i upozorila na uzroke koje su, kako tvrde, do sad iznijeli 10 puta kroz učestala pisana očitovanja upućena HZZO-u. Naime, broj dana bolovanja u prvom polugodištu ove godine veći je za gotovo 700 tisuća u odnosu na isto razdoblje lani, a broj dnevno bolesnih veći je za više od 4 tisuće. Izvijestio je to Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje nakon održane redovne sjednice Upravnog vijeća HZZO-a. Koordinacija Hrvatske obiteljske medicine već godinama navodi ključne razloge za povećanje stope bolovanja. Dakle, što se tiče stopa bolovanja, svake godine HZZO izlazi sa tim statističkim podacima o broju dana bolovanja, o milionima kuna koje mi zapravo trošimo na bolovanja i koja nama idu iz zajedničke zapravo kase za zdravstvo. To je svakako problem. Ali međutim, na tom problemu koji svake godine se naglašava, se zapravo ništa konkretno ne radi. Nisu liječnici obiteljske medicine jedini u sistemu koji su odgovorni za otvaranje bolovanja, ističe doktorica Krolo i pojašnjava. Makar smo mi oni koji zapravo dajemo te doznake za bolovanje i nas svaki put prozivaju da smo mi ti koji glavni generiramo ta bolovanja. Međutim, treba vidjeti kakva je situacija općenito u državi, treba ići na uzroke bolovanja, zašto recimo su neki ljudi više motivirani da koriste bolovanja, a drugi nisu motivirani, da se nešto napravi po tom pitanju i po svijesti ljudi, ali i da država u tome reagira i da učini nešto zapravo da ljudima bolovanje ne bude popularno. Liječnici obiteljske medicine imaju i konkretne prijedloge za ovaj problem. Pacijent koji je bolestan, koji se nama javi za bolovanje, ako je u radnom odnosu, da on na neki način ipak ima prioritet pri pregledima u bolnici, znači kad ide specijalistima, kad ide na nekakve pretrage, da bi mi zapravo mogli utvrditi da li on stvarno je bolestan i treba li tako dugo bolovanje, odnosno bolovanje općenito ili ne treba. Ako vi mjesecima čekate na nekakve pretrage, na operacije, na fizikalne terapije, vi tog čovjeka ne možete brzo izliječiti i poslati da radi. I onda su to ta duga bolovanja koja opterećuju zdravstveni sustav. Nikad nisam otvarala bolovanje, kad je trebalo i kad nije. Zbog čega? Jednostavno nije to bilo nešto baš da moram, volila sam to što radim i tako. Evo sam prehlađen pa radim i dalje. Ali uglavnom ne otvaram bolovanje, bespotrebno, ali ako sam baš da ne mogu to, onda zašto ne otvoriti, neću imati nikakvih problema. Ali evo, sad nisam prehlađen, sad nisam otvorio. Jeste li u svom dosadašnjem radnom vijeku dakle iskoristili puno manje bolovanja nego što ste zapravo trebali ili kako to izgledalo do sada? Pa sve ukupno i 24-5 godina jesam manje nego što sam trebao. Par puta, jedan put mi se čak i desilo da sam trebao biti na bolovanju jer to, ali nisam da mi je, možda da se doznali da bi ima problema, da sam bio u radnom odnosu. Ali glavno u principu ne zloupotrebljavam to. Koliko često godišnje otvorite bolovanje? Nijednom, zato što sam privatnik. A inače, li imate zaposlenih radnika, da li oni posežu za bolovanjima? Pa u suštini im to puno i ne pomaže, jer su mala bolovanja pa moraju raditi svi. Koordinacija Hrvatske obiteljske medicine predlaže nadležnima pa i HZZO-u da zaposleni pacijenti imaju prioritet na listama čekanja za preglede, pretrage i rehabilitaciju, a ne da tjednima, mjesecima i godinama na bolovanju čekaju na red.
Također, godinama predlažu da se nakon određenog roka trajanja bolovanja pacijent uputi timu koji čine stručnjak za liječenje osnovne bolesti zbog kojeg je utvrđena privremena nesposobnost za rad uz ovlaštenog doktora HZZO-a koji predlažu žurne dijagnostičke i terapijske procedure te iste te i organiziraju. Ali imali smo prioritetne liste za onkološke pacijente. Zašto ne bismo imali i prioritetne liste za pacijente na bolovanju? To je jedan od prijedloga. Drugi od prijedloga je recimo da i HZZO se malo više uključi u same te kontrole bolovanja. Oni to rade samo povremeno. Ne rade to sistematski. Nekada smo mi imali nakon dužih bolovanja da redovno idu pacijenti na kontrole u liječničkim povjerenstvima u HZZO. Oni sad kažu da nemaju kapaciteta za to, pa su onda sve prepustili nama da mi po svojoj savjesti zatvaramo ta bolovanja. Nama napravo nije lako s našim pacijentima kojima smo godinama u kontaktu, da mi budemo baš ti koji nećemo njima vjerovati kad se oni žale ili da recimo ćemo im skratiti bolovanje ako sam pacijent misli da nije sposoban za posao. Pacijenti koji su poslani na vještačenje u Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje za vještačenja gotovo nikad nisu vještačeni u zakonskom roku od 60 dana, već puno duže. Tko će za to i kada odgovarati, pitaju se liječnici obiteljske medicine. Većina zapadnih zemalja s kojima se u mnogo čemu uspoređujemo, pa tako i sa stopom bolovanja, imaju mogućnost da zaposlenik godišnje do 7 dana koristi takozvani dopust za bolest i to bez odlaska liječniku. Obiteljski liječnici su i više puta tražili da se takva mogućnost riješi zakonom jer bi donijela više struke koristi. Uz sve ove razloge povećane stope bolovanja, KOHOM napominje da je u pojedinim vremenskim razdobljima povećana stopa bolovanja jednostavno neizbježna. Koje mi tek očekujemo zapravo na jesen ili zimu kad dođe epidemije respiratorne, prehlade, upale, kad dođe vrijeme gripe, da onda će to bolovanje biti još i veće, možda će to biti ona kraća bolovanja, ali bit će ih puno pa će opet biti stopa bolovanja velika. Unatrag nekoliko godina KOHOM predlaže i osnivanje radne skupine koju bi činili obiteljski doktori, specijalisti medicine rada, predstavnici Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, Zavoda za mirovinsko osiguranje, Zavoda za vještačenje, profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba s invaliditetom, zatim poslodavci, a kako bi se o problemu bolovanja raspravilo sa svih aspekata. Pa u ovome svemu i nama liječnicima i HZZO bi trebalo biti u interesu da zajednički riješimo taj problem. Da se na neki način dogovorimo kako najbolje, a da ne oštetimo normalno pacijente, da surađujemo po tom pitanju, da kažem pacijenti koji su na bolovanju imaju prvenstvo pregleda, da zajedno surađujemo u pregledavanju tih pacijenata, da rješavamo i prije one pacijente koji treba ići na invalidske komisije, da se i to dugo ne čeka, i to se zna čekati jako dugo. Dakle, sve one faktore koji produžavaju dužinu bolovanja, da zajedno HZZO i mi liječnici obiteljske medicine, da uzroke toga rješavamo, a ne da se možda prebacujemo lopticu jedni na druge ko je kriv. Povećani broj oboljelih i povećani broj posjeta u ordinacijama obiteljske medicine za obiteljske liječnike ne znači samo rad na rubu fizičke i psihičke izdržljivosti, često bez pauze, već i povećanu potrošnju recepata antibiotika, upućivanje u laboratoriji i povećanu stopu bolovanja. Sve su to parametri koje HZZO pomno prati kod obiteljskih liječnika i onda ih u sezoni najvećeg pobolijevanja stanovništva i najveći gužvi u ordinacijama još pohode i kontrolori. Oduzimaju im, kažu, dragocjeno vrijeme za rad sa bolesnim ljudima, a kao nagradu za rad na rubu izdržljivosti u pravilu dobiju i financijske kazne. Općina Marina nakon uspješno odrađene turističke sezone kreće u realizaciju novih projekata. Od važnijih ističu se izgradnja novog vrtića s jaslicama, ali i nova zgrada za dobrovoljno vatrogasno društvo. Završetkom turističke sezone općina Marina kreće u realizaciju novih projekata. Načelnik općine Ante Mamut ističe kako se i tijekom ljeta radilo. Pripremala se dokumentacija i sada se kreće u realizaciju. Načelnik je dodao kako je prioritet izgradnja vrtića. Pa gledajte, dok je trajala turistička sezona, nismo spavali, radili smo na pripremu kapitalnih projekata, građevinskih dozvola, apliciranju na europske fondove, fondove naših ministarstava. Tako da imamo, evo sad imamo spremna 4 projekta koja sigurno će nekoliko od njih 4 ugleda svjetlo dana,
a hvala Bogu želili bi normalno da sva četiri krenu u realizaciju, ali mora naglasiti jedan projekat koji je vrlo važan za demografiju, to je dječji vrtić i dječji vrtić i jaslice u Pozorcu, kao i rekonstrukcija dječjeg vrtića u mjestu Vrsine. Naših 220 djece stvarno moraju, 120 djece moraju dobiti sigurno bolje uvjete, a to je, to će sa obnovom vrtića u Vrsinama i izgradnjom novog vrtića u Pozorcu sigurno dobiti. Gradnja vrtića u Pozorcu je od izuzetne važnosti jer će općina dobiti prve jaslice. Bitno je napomenuti da u novome vrtiću u Pozorcu imat ćemo jaslice, znači do sada općina Marina nije imala jaslice. Znači vrijednost radova kompletnih 9 milijuna i nešto, 1.600.000 udio općine, ostali iznos idemo na apliciranje Ministarstva poljoprivrede, mjera 7. Znači nadamo se da će vrtić proći i da ćemo vrlo brzo krenuti u realizaciju. Općina nastoji zadržati sve veći broj stanovnika u općini, pa su zato izdvojena brojna sredstva za demografiju i poticajne mjere. Sufinanciramo vanškolske aktivnosti djece, sufinanciramo novorođenčad, znači podigli smo i pragove u sufinanciranju za novorođenu djecu. Ovih dana su užurbano teku pripreme i na jednom sportskom objektu velikome u Gustirni, gdje ćemo imati nogometno igralište NK Pauka, gdje imamo upisano negdje oko 70 djece za sada. I mislim, ako Bog da zdravlje, negdje za 20 dana da ćemo imati otvaranje tog jednog sportskog centra koji nas je koštao preko 1.500.000 kuna. Još jedan važni projekt je izgradnja novog vatrogasnog doma. Za operativnost naših vatrogasaca, mladih kojih ima dosta, evo, ovu sezonu, hvala Bogu, nije bilo puno požara, ali oni su tu, pomažu šta ko zatreba općini Marina i nadamo se da ćemo i na toj mjeri imati uspjeha. 8.200.000 je vrijednost projekta, 1.200.000 je sama učešće općine Marina. Bilo bi lipo da tla dva projekta prođu i da iduću godinu započnu radovi na rekonstrukciji, kao što će početi, izgradnju vrtića u Pozorcu i sama izgradnja vatrogasnog doma u Marini. Načelnik Mamut dodao je kako je u planu izgradnja školske dvorane. Projekt je napravljen, ali trenutno se radi na rješavanju imovinsko-pravnih odnosa i čim se pravni dio sredi, krenut će se u realizaciju prijeko potrebne školske dvorane. Više od 15 milijuna kuna osigurano je za sanaciju i izgradnju novog groblja u Podstrani, a u općini trenutno traju radovi na još nekoliko lokacija. Podstrana se sprema za novi veliki projekt. Oko 16 milijuna kuna osigurano je za gotovo 7000 kvadratnih metara novog groblja, koje će imati oko 300 novih grobnica i više od 1200 grobnih mjesta. Radi se o ozbiljnom projektu, vrijednost projekta je oko 16 milijuna kuna. Mi imamo pravomoćnu građevinsku dozvolu sa izvedbenim projektom. U tijeku je priprema za postupak javne nabave, to će se dogoditi ovih dana. Također dobit će se paralelno s tim, mi uređujemo van obuhvata toga zahvata koji je 7000 kvadrata i gdje ćemo dobiti oko 290 novih grobnica sa oko 1200 i nešto novih grobnih mjesta u van obuhvata toga zahvata te građevinske dozvole. Uz to traju radovi na sanaciji na sadašnjem groblju koji bi trebali biti gotovi do blagdana svih svetih. Uređujemo ovaj jedan dio ulazni i put centralnog križa, stavljamo kocku i zelenilo, to je jedan manji zahod, nekih par sto tisuća kuna. Vidjeli smo znači vi godinama svaki dan prolazite, gledate, snimate koji su problemi, tu smo imali probleme sa oborinskom vodnjom, tu smo imali probleme sa žalom, nikad to vi ne možete kvalitetno održavati, onda smo rekli ajmo staviti lipovnu kocku, ajmo staviti u rubove javnu rasvjetu, ajmo staviti zelenilo, tako da to bude, da bude nešto lijepo i to bi isto trebalo biti gotovo kroz nekih 15-20 dana, mjesec dana, u biti do prvih dana će sve biti gotovo. Radi se i kod župne crkve. Cilj je da uredimo okoliš župne crkve, radi se o nekih 1000 kvadrata prostora. Nakon što smo ishodili svu potrebnu dokumentaciju, dobili suglasnost i konzervatora, jer na toj lokaciji imaju ostanci jedne rimske vile, gori poviše župne crkvice, nalazi se nekih 150 grobova, doli gdje su sad radu isto su nađeni određeni grobovi, znači svi radovi koji se odvijaju se pod nadzorom konzervatora i cilj nam je da se taj prostor oplemeni i uredi do ljeta sljedeće godine.
nakon što su posljednjih godina neodgovorni pojedinci koristili zelenu površinu u Jurasovoj ulici kao parking, načelnik je odlučio tome stati na kraj. Imamo jednu zelenu površinu, jedan lijepi park, to će sad biti jedan lijepi park u Jurasovoj ulici, znači to je bila jedna mala zapuštena zelena površina, neodgovorni pojedinci, to je prišlo svaku mjeru prošlo lito, ajmo reći ovo lito, su počeli parkirati, nema da nisu ulazili s autima, onda sam u dogovoru sa strukom rekao da napravim mali projekt uređenja toga prostora, tu ćemo napraviti prostor za najmlađe, za djecu, bit će određeni dječji sadržaj, zelena površina, naravno da koristimo tu priliku i stavit ćemo taj dio prostora, ćemo staviti pod javnu rasvjetu, mijenjamo dio komunalne infrastrukture po pitanju vode, jer su često tu dolazilo do puknuća vodovodnih cijevi, urećemo i taj obalni pojas, obalni dio koji se naslanja koji ide dolje put mora, kad smo imali sad te radove, tako da ćemo urediti dio te šetnice. Načelnik je zamolio sve građane za strpljenje povodom radova, te je naglasio kako će svi radovi biti gotovi u najbržem mogućem vremenu. Neki poput onih u Jurasevoj ulici do kraja mjeseca, a kod župne crkve, radi konzervatorskih istraživanja, najkasnije do ljeta iduće godine. Kod župne crkve Svetog Ciprijana u Gatima obilježena je 76. obljetnica pokolja kojeg su združene snage talijanske vojske i četnika Popa Đujića izvršili nad hrvatskim pukom u Gatima, kada je mučki ubijeno 96 osoba, od toga 8 djece, a selo spaljeno. Crni listopad, tako se najbolje može opisati dan koji je 1941. donio najveću tragediju u povijesti Gata. Na današnji dan 1942. godine četnici su pod odobrenjem talijanskih okupatora zašli u zaleđe Omiša i u Gatima započeli svoj krvavi pir. Iza njih je ostalo 96 ubijenih muškaraca, žena, staraca i djece, a selo je bilo spaljeno i opljačkano. Najmlađa žrtva pokolja imala je samo 9 mjeseci. Tim povodom danas se u Gatima održala svečana komemoracija za sve poginule. Jedan od rijetkih preživjelih četničkog pokolja, Andrija Pivčević, prisjetio se dana kada je kao 8-godišnjak skoro poginuo. Rana sam zadobio 9 ukupno. Ovdje sam uvatio za nož, ovdje prsten ovo ne mogu gibati, ovdje danas izdjeza, ovdje cijeli dlan, ovdje mi je sriva za se vidjela, ovdje sam disao, jer onako se to reče stručno, i tako, eto, Bog me samo spasio da, jer sam ležao sam pod mrtvim 3-4 sata i izvuka se sam, što sam rekao i malo prije, jednu 500 metara i tako da je pravi čudo što sam ostao živ. Izaslanik predsjednice Republike bio je splitsko-dalmatinski dožupan Luka Brčić, koji je istaknuo kako je rijetko koji hrvatski kraj doživio toliki broj zločina, kao Splitsko-dalmatinska županija. Puno je ožiljaka, puno je ranjeno tkiva, ali treba nastaviti, treba graditi sadašnjost i budućnost i da se ove stvari više nikada ne ponove. Zapravo to je i smisao po mene ovakvih komemoracija, uz poštovanje i zrasti poštovanje našim mučenicima, ali isto tako tražiti i zahtijevati i pisati, istraživati istinu i tražiti ispriku od onih koji su prouzročili, tako da na tim zdravim temeljima možemo graditi i bolju sadašnjost i budućnost i odgajati naše mlade u jednom zdravom suodnosu. Saborski zastupnik Ante Bačić rekao je kako ova vlada čini sve kako bi zaštitila nevine žrtve svih režima. Vidimo u ovom kraju kojem definitivno treba odati počast da je svaka obitelj, svaka kuća izgubila ili jednoga člana ili cijele obitelji ili su ranjeni. Bitno je da i Vlada Republike Hrvatske, ali i Sabor rade upravo na suočavanju sa prošlošću i preko vijeća za suočavanje s prošlošću od Vlade Republike Hrvatske, samih zaključaka toga vijeća, ali upravo zakona koji će uskoro doći u Hrvatski sabor, upravo da ovakve činove iz naše povijesti koja je prepuna ovakvih tragičnih događaja, da jednom to stavimo ne iza sebe, nego da se jednostavno suočimo s tim, da znamo točno od kojih je počinio, zašto su se te stvari dogodile i da možemo krenuti u budućnost graditi normalne odnose. Na komemoraciji je sudjelovao veliki broj načelnika iz susjednih općina, a predvodio ih i gradonačelnik Omiša Ivo Tomasović. Pa evo, glavna poruka po meni bi bila da se ne smije nikada zaboraviti ovakvi zločini, ovakve žrtve koje su se dogodile, dakle, prije 76 godina tu na 1. listopada u Gatima i okolnim mjestima.
gospodin Pičević, svjedok i jedan od preživjelih tog muškog zločina, je sam rekao da moramo živjeti kršćanski, praštati, ali nikad zaboraviti i nasvećivati se. Da nam ovaj zločin mora biti pouka da za budućnost, da se nikad ne zaboravi, da se nikad ne događa ovako nešto ponovo. Andrija Pivčević 4 godine kasnije bio je glas svojih preminulih sumještana kada je svjedočio na suđenju Draži Mihajloviću u Beogradu. Četnički se vojvoda nikada nije pokajao za grijehe ideologije koju je predstavljao, iste one ideologije koja je danas od susjedne Srbije rehabilitirana. Ne, on nije kajanje izrazio nikakvo, nego on je ove cijele sve zločine što su se radili po Dalmaciji, sve to na popa Đujića. I u jednom momentu, kaže mu javni tužilac, kaže, od tvojih grijeha te ne mora oprati ni Sava ni Dunav. I tako onda, to je bilo, mi smo bili samo 3 dana na tom suđenju, kasnije je onda su ga kasnije likvidirali, ubili i tako dalje. Kako se vi danas osjećate kad vidite da se takvi ljudi rehabilitiraju, da im se dižu spomenici? To mi je tužnije nego onda može biti nego kad su me klali. Jer gledate onoga gore, onoga Šokačanina, kako li se zove, na onom spomeniku, kod da gledam onoga četnika što me je kla, što je pita, da čim voli da me ubije ili puškom ili nožem. Gata su samo jedno od mjesta u Splitsko-dalmatinskoj županiji koja su osjetila bijes rata. Nema mjesta u županiji koje u Drugom svjetskom ratu bilo pošteđeno pokolja. Tko god je dolazio činio je gnjusne zločine od ustaša i njihovih fašističkih saveznika koji su same doveli u ovo područje, pa do ratnih pobjednika koji su u poslijeratnom razdoblju također terorom krenili u obračune. Zbog toga se Hrvatska treba okrenuti budućnosti, povijest ostaviti za sebe, ali ne zaboraviti, a žrtve svih režima jednako i bez umanjivanja pijeteta poštivati. Odavanje počasti pred rodnom kućom te drugim tekvadno turnirom odana je počast Goranu Kliškiću, poginulom hrvatskom vitezu, pripadniku diverzantskog voda 4. brigade Zbora narodne garde, koji je život položio 24. ožujka 1992. godine na mostu kod Bistrine u blizini Dubrovnika. Goran bi danas slavio 49. rođendan, no srbočetnička granata ga je zaustavila dok je pomagao teško ranjenom suborcu. Iako je tragično preminuo prije 26 godina, njegovo junaštvo se nikada neće zaboraviti. Zato se pobrinuo njegov otac Ratomir, proslavljeni splitski hrvatski bariton. Pokraj spomen ploče na Klajićevoj poljani u centru Splita položen je vijenac i zapaljena svijeća. I danas u svog Gorana je bio Boran Martić, njegov prijatelj koji je sa suzom u oku sjeća se junačke pogibije neustrašivog ratnika. Da, sjećam se toga tužnog dana kad je naš pokojni Goran Kliškić, zapovjednik diverzanata 4. gardijske brigade, svoga vojnika, svoga našeg suborca, pokojnog Ivicu Vucu spašavao, jer ga je njega prvoga pokosila granata i u toj spašavanju ih je pokosila oba dvojicu ta sljedeća nesretna granata. Sjećam se tog trenutka, ali bitno je da se svi skupa sjećamo i da ta sjećanja traju u našim srcima i u hrvatskom čovjeku općenito na sve poginule, na njihovu žrtvu, da bi imali danas našu Hrvatsku koja nije ono možda kako smo je sanjali, ali svakako trebamo te ideale i ono za što su poginuli naši se borili, lili krv, da mislimo na to i da na taj način možemo graditi bolju budućnost i to sjećanje i spomen na pokojnog Gorana je jedna priča koja se može prenijeti svim generacijama i ovim današnjim i budućima, da se vidi kako je mladost ginila za svoju domovinu, za neko bolje sutra. Pokojni Goran, to je jedna izuzetna bila osoba koja može biti jedan vrhunski primjer i ta cijela priča spašavanja pokojnoga Vuce je nešto što čemu se možemo samo diviti i slaviti kao jedan dio Domovinskog rata, kao izuzetan dio Domovinskog rata. Iza sani hrvatske predsjednice Dragan Primorac bio je tih 90. godina prvi Goranov trener tekvando kluba Kocunar. Svršanova našeg kluba je dalo život za Hrvatsku.
Kad me pitate o Goranu, sjajan čovjek, pun energije. Tada sa zelenim pojasom osvaja drugo mjesto u bivšoj državi. I danas je zapravo privilegija nama svima biti ovdje. I to je početak i kraj. Da nije bilo ljudi poput Gorana, ne bilo današnje Hrvatske. I danas ovo sve o čemu mi pričamo, ne bi imalo smisla. Povodom Goranovoga rođendana tekvando klub Nerio je organizirao i drugi memorijalni turnir na čijem je čelu Umberto Coce. Nastupilo je 158 natjecatelja iz 20 klubova iz Hrvatske te BiH. Natjecanje je održano za vrtićance, mlađe i starije kadete te juniore. U ukupnom poretku Imaćani su bili najuspješniji, domaćine zauzeo drugo, a tekvando klub Gusar treće mjesto. Splitsko-dalmatinska županija proteklog je vikenda obilježila 25 godina postojanja i to prvi put na dan svog zaštitnika Svetog Jeronima. Župan Blaženko Boban je i taj dan proveo u druženju s građanima i to u dva UNESCO-va središta, Trogiru i Splitu. Umjesto 14. travnja, koji se do sada uzimao kao dan Splitsko-dalmatinske županije, 25 godina od osnutka proslavljeno je na dan njezinog zaštitnika Svetog Jeronima, 30. rujna. Tim povodom splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban obišao je sve veće centre u županiji, njih 12, te se družio s građanima i predstavio im razne projekte i poticajne mjere. Sam dan županije Boban je proveo u dva UNESCO-va grada, Trogiru i Splitu. Ove godine, povodom 25 godina županije, smo odlučili proći sve veće centre županijske, pokazati ljudima da županija ima smisla, da postojanje županije se tiče njih osobno i u njihovom privatnom životu kroz niz poticaja koje prezentiramo našim građanima, počevši od već novorođene djece pa do umirovljenja. To nam je zadatak, to nam je cilj i ja se nadam da ćemo mi u tome uspjeti. Danas smo ovdje, pa poslije toga u Splitu, sutra u Hvaru, preksutra u Visu, još sljedeći vikend smo prošli svih 12 naših centara i na taj način građanima pokazali ima smisla vjerovati svojoj županiji, ima smisla koristiti poticaje koje županija pruža. Jedna gospođa je tražila pročelnicu za zdravstvo, interesirale su je neke teme. Jedna opet mlada obitelj je tražila vezano za OPG, očito je tu negdje iz Trogirskog zaleđa. I dakle ima raznih pitanja, raznih poticaja, ali drago mi je da se građani interesiraju i da smo tu pri ruci građanima danas Trogira, a tako svih 12 centara po našoj županiji. Gradonačelnik Trogira Ante Bilić istaknuo je kako Trogir i Splitsko-dalmatinska županija imaju jako dobru suradnju na pojedinim projektima. Radimo na dosta zajedničkih projekata, podsjetit ću samo na luku Soline koja je završena i puštena u promet prije ove turističke sezone. Ima tako dosta sličnih projekata od županijske uprave za ceste, koja isto tako još s njima dogovaramo i projekt od ovog upravo malog mosta do granice sa Segetom, proširenje i uređenje cesta. Naravno surađujemo i oko osnovnih škola kojima je županija osnivač, tako da mogu reći da je suradnja u redu. Naravno ih može bolje, imamo još dosta zajedničkih tema na kojima moramo raditi. Bivši župan Ante Sanader istaknuo je kako ovo bilo jedinstveno druženje župana s građanima, kakvog u Hrvatskoj još nema, a rekao je zbog čega je sve važno županija. I zdravstvo, domovi zdravlja, škole, osnovne škole, srednje škole, sve je to ono što županija drži, znači bez županije to ne bi imali, a drugo je županija odličan servis malim jedinicama lokalne samouprave. Jer neke male jedinice lokalne samouprave čiji su proračuni mali, a dobro je da građani imaju tu svoju neposredno odlučivanje kroz male općine, županija ima servis jer oni nemaju kapacitete ni za europske fondove, ni za velike projekte, ni za pripremu velikih projekata i zato je županija tu da im se pomogne u takvim stvarima. A osim malim lokalnim samoupravama koji bez županije ne bi mogli realizirati brojne projekte, županija je važna i gradu Splitu. Bitna je zbog upravnih procedura, ali i zbog bitnih projekata. Evo, prošao je neopaženo sad jedna velika dodjela sredstava, 2 milijuna kuna gradu Splitu za Žnjanski plato. Niz drugih stvari radimo, evo, sad ćemo rješavati situaciju u svezi neke prometnih infrastruktura. Dakle, to je jedan integralni prostor, tu je i pogrešno svaća stvari na nekoj upravnoj razini. Dakle, grad Split je motor, generator razvoja naše županije, a i grad Split je nešto što je jednostavno prirodno sjedište županije. Iz toga konteksta i naše kompetencije, odnosno naše zajednički projekti su neodvojivi jedni od drugih. Splitsko-dalmatinska županija osnivač je svih srednjih škola na prostoru županije, kao i svih osnovnih osim onih na teritoriju gradova Splita i Makarske. Do sada je Splitsko-dalmatinska županija otvorila 3 centra izvrsnosti, a u planu je i 4.
ona iz prirodoslovlja. Dakle, uz matematiku, informatiku, nove tehnologije, robotiku, pokrećemo i centar izvrsnosti iz prirodoslovlja, gdje ćemo u kombinaciji, dakle, kemija, biologija, fizika tih predmeta napraviti jedan integrirani program koji će obuhvati sva ta područja, na taj način zaokružiti područje STEM-a i okupiti zapravo djecu koja pokazuju nadarenost po tom području. Da, i dobro ste rekli, županija je osnivač i vlasnik svih škola, svih srednjih škola u našoj županiji i osnovnih škola osim u gradu Splitu i Makarskoj, ukupno 111 ustanova. U našem sustavu obrazovanja nalazi se preko 40 tisuća učenika i doista evo trudimo se da kao osnivač osiguramo iste uvjete svoj djeci u našoj županiji. Građani su tako posljednjih tjedana mogli na jedinstven i učinkovit način sami provjeriti poticajne mjere, a u razgovoru sa županom, njegovim zamjenicima, pročelnicima upravnih službi i predstavnicima lokalne samouprave saznati za vrlo važne poticajne mjere, bilo u poljoprivredi, ribarstvu, turizmu ili gospodarstvu, koje bi bilo teško ostvariti da nema županije. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas u vijestima televizije Jadran. Hvala na pozornosti i ostanite i dalje uz naš program. Srdečan pozdrav!